Hvala poštovani potpredsjedniče, poštovana državna tajnice sa suradnicom, kolege i kolegice. Klub Socijaldemokrata se u prvom čitanju suzdržao od izjašnjavanja o ovom zakonu. To ćemo učiniti i u drugom čitanju, isključivo iz razloga što smatramo da ovaj prijedlog zakona nije zadovoljio proceduru da uopće o njemu raspravljamo i prvi i drugi put. Ali raspravljamo upravo zato što ne želimo da to prođe ispod radara, raspravljamo zato što želimo poslati jasnu poruku da je ovo silovanje i procedure i demokracije i da je ovo novi obrazac po kojem počinje funkcionirati Hrvatski sabor. Nije niti čudo što se danas u Hrvatskoj događa i na koji način se upravlja institucijama, na koji način se varaju hrvatski građani kada smo spremni sa ovakvim benignim zakonskim prijedlozima koji bi trebali biti na dobrobit mladih i koji bi trebali definirati budućnost i društvenu kreativnost mladih, zapravo smo spremni ovako grubo kršiti procedure, a da pritom predlagatelji zakona nemaju potrebu niti se ispričati, niti reći da pogriješili smo, žao nam je, do toga nije smjelo doći, ali ajmo vidjeti kako iz te priče možemo izaći, pa idemo dalje. Ne, nego mi ćemo ovdje sada još jednom na silu, kršeći članak Poslovnika 174. Hrvatskoga sabora, javnosti i mladima poslati sasvim, sasvim krivu poruku. I tu poruku šaljemo upravo najpotentnijem dijelu našeg stanovništva. Upravo onim ljudima koji bi trebali graditi Hrvatsku 2030, Hrvatsku 2040, Hrvatsku koja bi trebala biti uz bok europskim zemljama, Hrvatsku koja bi trebala biti gospodarski dovoljno jaka i neovisna da može ispuniti sve one ciljeve koje zajednički postavljamo i da može biti magnet za povratak i ostanak mladih u Hrvatskoj. No, što mi umjesto da stvaramo takve mlade, potentne snage društva, inovativne i kreativne, one koje će, kao što su to naši prethodnici 68. godine u pokretu rekli, budimo realni i tražimo nemoguće, umjesto da ih njegujemo, da budu buntovni, da traže upravo nešto više, što mi činimo? Mi ih podvijamo pod vladajuće strukture, neovisno čije su to strukture. Mi im uništavamo njihovu osobnost, reprezentativnost i mi zapravo stvaramo nove paralelne strukture vladajućih struktura jedinica lokalne i regionalne samouprave, a sada imamo ideju to učiniti i na nacionalnoj razini. Ako nekome nije jasno o čemu govorim, govorim o miješanju politike u mlade. O tome da je ovo prešlo svaku mjeru. Mi smo, znači, ovakvim prijedlogom prešli Rubikon. Mi više nemamo niti skrupula, niti obraza o tome da se pravimo da poštujemo proceduru, da se pravimo, da se igramo demokracije. Ne, mi smo to sve stavili sa strane i zapravo stvaramo nove strukture podobnih, nove strukture slabih, nove strukture koje će u ovoj Hrvatskoj nastaviti one trendove koji su nažalost na razini Europske unije prepoznati kao sve ono što nas karakterizira lošim, a to su bez brige i korupcija i nepotizam i sve ono po čemu je Hrvatska vodeća na ljestvici europskih zemalja. I neću ponavljati sve ono što je rekla kolegica Glasovac. Sa svime time ćemo se složiti. Zajedno smo na neki način raspravljali u tom smjeru pri prvom čitanju. No, kada ovdje govorimo o 14.000, državna tajnice, rekli ste 14.000 udruga mladih koji se u Republici Hrvatskoj bave mladima, tako ste rekli, onda svakako trebamo reći da su to sva kulturno-umjetnička društva.
da su to sva dobrovoljna vatrogasna društva, da su to sve sportske udruge koje imaju podmladak, a znamo da sve one koje imaju natjecateljski karakter moraju imati podmladak. Onda se sjetimo da su to i druge, i treće, i četvrte, i pete udruge, znači to nisu udruge koje se isključivo bave mladima. Dakle, i na ovaj način, takvim prezentiranjem svih tih udruga koje naravno u konačnici imaju pravo predlagati, mi minoriziramo ulogu onih koji se primarno i isključivo bave položajem mladih u društvu, kojima je to primarna djelatnost po njihovoj zadanosti. A tu, nema dvojbe, je mreža mladih Hrvatske prva i jedina. Sviđalo se to vama ili ne, međunarodno priznata sa svim strukturama, dokumentima, reprezentativnošću i svime drugime. I naravno, ona kao takva se ne uklapa u ovakav sustav promišljanja kakav ovdje 2023. godine, nažalost, gradi mrežu savjeta mladih u Republici Hrvatskoj. Ovim prijedlogom mi se spuštamo ispod razine koju smo imali kada smo prvi puta donosili zakon, mislim da je bilo 2007. godine, o mreži mladih, pa smo ga onda toliko bitno mijenjali da smo 2014. išli na novi zakon jer je bilo previše izmjena. Dakle, bojim se da nismo učinili korak nazad, nego smo učinili nekoliko koraka nazad i stvaramo jedan paralelni sustav reprezenata upravo onih koji obnašaju vlast, a ne stvaramo im alternativnu savjest, ne stvaramo im, ajmo to tako reći, kreativnu i inovativnu snagu koja će na njih utjecati da budu bolji, da stvaraju bolje prilike, da stvaraju nove programe, da drugačije planiraju proračun, da osmišljavaju nove projekte, da budu u duhu sa onim što Europa od nas traži i europske povelje i da zapravo privuku sva ta sredstva koja se mogu privući na razinu Hrvatske. I onda se pitamo zašto nam mladi odlaze iz Hrvatske. Zato nam odlaze iz Hrvatske. Jer mi opet i iznova svojim primjerom pokazujemo kakav u Hrvatskoj moraš biti. Vraćam se na ono, moraš biti podoban. To ti je sasvim dovoljno. Ako želiš biti uspješan, moraš biti podoban. Ne moraš biti niti pretjerano uspješan u školi, na poslu, ne moraš imati niz prilika, ti samo moraš biti podoban i moraš u određenom trenutku klimati da sve ono što je neko s jedne strane predložio zapravo je ispravno. Mi u Klubu Socijaldemokrata imamo potpuno drugačiju viziju i mislimo da nakon svih ovih godina koliko se pokazalo da savjeti mladih nisu uspješni u Republici Hrvatskoj, treba korjenito mijenjati ovaj sustav. Mi mislimo da u njemu ne bi smjelo biti niti primisli politike. Mi mislimo da bi što više bilo trebalo biti zabranjeno političkim opcijama da predlažu svoje članove u savjete, jer oni imaju svoje političke opcije da kroz njih djeluju. A mislimo da bi zapravo upravo udruge i svi oni koji nisu organizirani se trebali prijavljivati i djelovati kroz ovakve oblike i da bismo tek tada dobili jedno neovisno, nestranačko, nepolitičko tijelo od dna prema gore, bottom to top, da gradimo nešto i da na tome gradimo kvalitetu, da uistinu damo priliku najboljima. He, ali to može u Norveškoj, ali ne može u Hrvatskoj. U Hrvatskoj može ono, kako je rekla Sabina, što može u Mađarskoj, u svakom pogledu. Smatramo da to nije dobro, smatramo da ovaj zakon ne donosi, možda je imao intenciju donijeti neka poboljšanja, ali zasigurno ih ne donosi. Iako smatramo da ovom zakonu ne bismo trebali raspravljati, jer kao što sam rekla, prekršen je članak 174. Poslovnika Hrvatskog sabora, državna tajnice, vi to kao primjedbu niste niti unijeli u prijedlog, znači niste niti zabilježili da su vam zastupnice i zastupnici u Hrvatskom saboru prigovorili da ste prekršili proceduru, da ste krivotvorili izvješće s javne rasprave i da ste nam poturili
ono nešto drugo i neispravno. Dakle, napisali ste da druge primjedbe nisu predmet ovoga zakona. Zbog toga smo se suzdržali, ponavljam, od glasanja, ali ipak imamo potrebu u ime Mreže mladih Hrvatske ovdje pred kolegice i kolege iznijeti, a vjerujem da će to napraviti ukupna oporba, amandman na njihov zahtjev i na njihovo traženje, jer oni to nisu mogli učiniti kroz radne skupine i dio stvaratelja ovoga zakona, amandman kojim će se brisati ovo tijelo, znači ukloniti sporni članak 25 o osnivanju Savjeta mladih Republike Hrvatske, ne samo kao nepotrebnog tijela koje bi koordiniralo, ne možete nam objasniti šta i u kom segmentu, i koje bi bilo paralelno tijelo već postojećem tijelu Savjeta Vlade, Savjeta za mlade Vlade Republike Hrvatske. I nadalje, ja ću se osvrnuti na ono što sam vas pitala i u replici. Vidim da vas to ne smeta. Nas upravo to smeta. Nas upravo smeta da politika docira mladima kako se trebaju ponašati. Da politika docira mladima o čemu trebaju razmišljati kada idu na biralište, za koga trebaju glasati kada idu na birališta. Vidite, u tome se mi i vi bitno razlikujemo. Mi smatramo da mladima treba stvoriti uvjete i preduvjete da slobodno razmišljaju, da slobodno procjenjuju, da se školuju, da imaju prostora odlaziti na školovanje u druge i razvijene zemlje, da vide kako to u razvijenom svijetu funkcionira i da ta iskustva donose ovdje i da slobodno misleći donose svoje odluke, a ne da ih neko patronizira i nameće im svoja mišljenja. A upravo vi se niste ni pokušali ograditi, znači, od te činjenice kako, moram ovdje reći, HDZ, jer kolega Reiner je predsjednik kluba HDZ-a i kao potpredsjednik Hrvatskog sabora, akademik, upravo je on osobno sa ove govornice na neki način mladima rekao kako je poželjno da se oni u Hrvatskoj ponašaju. Vi čak niste niti prihvatili priliku da izrazite to susramlje sa takvim ponašanjem i zapravo postavlja se pitanje koja je vaša vizija na čelu tog središnjeg državnog ureda, koja je vaša vizija budućnosti i razvoja mladih u Hrvatskoj? Što vi to zapravo svim ovim programima i projektima koji izlaze iz vašeg ureda želite mladima poručiti? Nakon ovakvog prijedloga zakona i nakon ovako kršene procedure samo je jedno. Učlanite se u HDZ. Kada se učlanite u HDZ, onda ćete imati priliku brusiti svoje iskustvo na političkoj ili nekoj drugoj sceni kroz savjete mladih na lokalnoj, pa na županijskoj razini, pa onda na savjete na državnoj razini, pa ćete se onda samo iz tih savjeta prebaciti u općinska vijeća, u gradska vijeća, u parlament ili na nekakve visoke dužnosti, ako vas ovdje istestiramo da ste bili dovoljno lojalni, dovoljno odani, dovoljno podatni, znači da ste se naučili kako to treba raditi. Evo, mi mislimo da je to potpuno promašeno, potpuno kriva slika. Ovdje zagovaram ono što je kolega Kajtazi rekao. Upravo u savjetima mladih treba biti prostora za sve. I tako bi bilo kada ne bi politika imala prioritet određivati tko će sjediti u savjetima mladih. A sada će u savjetima mladih sjediti isključivo podobnici onih koji obnašaju vlast u pojedinim jedinicama lokalne samouprave. Dakle, ako je u nekoj sredini prepoznata i kvalitetna udruga mladih, a ona je neovisna, ona je možda u kontri sa vlasti u toj jedinici, ona nema šanse biti u tom savjetu. Pa bez obzira da li nju čine pripadnici nacionalne manjine ili većinski narod, to je nebitno. Ali ukoliko su oni dobri sa vlašću, onda će imati priliku. I kolega Kajtazi, ja ću i mi u Klubu socijaldemokrata uvijek stati
u zaštitu slabijih i smatrati da moramo imati pozitivne pomake i pozitivne kvote da slabijima, znači manje brojnima i onima koji nisu dominantni, osiguramo zastupljenost. Jer samo kad se čuje glas svih i kad se da prilika svima da uzmu učešće u kreiranju društva, osigurat ćemo bolje društvo. Naravno, nećemo glasati o ovom zakonu.